Zahvaljeni su Marija, dragi slušatelji Radija Mir Međugorje. U našoj današnjoj emisiji progovorit ćemo o najvažnijem događaju za mlade Hrvate katolike u 2020. godini. A to je 11. susret Hrvatske katoličke mladeži koji će se održati u Zagrebu 9. i 10. svibnja ove godine. A sve najvažnije informacije o tom susretu i samoj pripremi reći će nam naši današnji sugovornici, velečasni Ivan Valentić, povjerenik za mlade Zagrebačke nadbiskupije, Ivana Bosiljevac, tajnica organizacijskog odbora za pripremu susreta. Evo, drago nam je da ste naši gosti danas i dobro nam došli. Hvala lijepo, pozdrav. Hvala nisi Marija i pozdrav svim slušateljima. Nakon ovog pozdrava započet ćemo sa Don Ivanom i pitanjem, možete nam reći nešto o geslu susreta, kako ono glasi, zašto je izabrano i o novo nastaloj himni, kako je ona nastala, gdje se može čuti, naravno pozivamo i sve mlade da ju nauče. Geslo susreta Hrvatske katoličke mladeži je što god vam rekne učinite. To su riječi iz Evanđelja po Ivanu sa svadbe u Kani Galilejskoj gdje se susreće Isusa koji u jednoj situaciji vrlo neobičnoj i nezgodnoj za jedan mladi par koji započinje zajednički život, evo, nalaze sami pred velikim izazovom jer im nedostaje nešto bitno. Marija upozorava da fali vina, a na kraju Marija je ta koja daje uputu učenicima kako bi napravili ono što Isus kaže, odnosno njezine riječi su što god vam rekne učinite. Uzeli smo te riječi koje izgovara blažena djevica Marija jer one ne govore o njoj, nego govore onom što ona kao majka radi, primjećuje da nešto nedostaje, ali usmjerava nas svoga sina. Usmjerava nas da poslušamo što Isus govori i da radimo prema njegovim riječima. Evo, zato je to geslo, vjerujem, jedan lijepi poticaj svim mladima da osluškuju Isusove riječi u svojoj svakodnevici i da onda žive onu ljepotu poziva na kojih on poziva. A možete li nam reći, evo, s obzirom na geslo, nastala je i himna susreta koju pozivamo, znači sve mlade koji dolaze u pripremi da ju nauče, pa evo možete nam nešto reći o himni. Brzo nakon što je izašlo geslo susreta započelo je, to jest raspisanje natječaja, onda je izabrana himna. Himna je evo, jednakoga gesla, to jest naslova kao i što je geslo susreta. Himna se može pronaći na YouTube kanalu Pastorala mladih Zagrebačke nadbiskupije. Čini mi se da je onako vrlo jednostavna, da je pjevna, možda malo drugačija od dosadašnjih himni. Ako Bog da, pripremit ćemo i neko iznenađenje vezano za himnu, to jest još neku obradu koja će biti malo drugačija i biti još jedan poticaj mladima u ovoj pripremi. Ali zapravo čitava himna govori onome što se događa na svadbi u Kani Galilejskoj i poticaj stvarno osluškivati Božju riječ i živjeti po toj riječi. Napisao je jedan od naših mladih iz nadbiskupije, Lovro Knežević, a u toj pripremi, odnosno u obradi, pomogli su i drugi, osobito naš nadbiskupijski zbor mladih i Josipa Šunju, koja je voditeljica tog zbora. Hvala vam lijepa. Pa poslušajmo sada zajednički himnu susreta Hrvatske katoličke mladeži u Zagrebu. Što god vam rekne, učinite. Draga Ivana, možeš li nam reći koliki se broj mladih očekuje i kako teku pripreme u Zagrebačkoj nadbiskupiji? Evo, Zagrebačka nadbiskupija se sigurno već više vremena sprema na ovaj susret. Ti si tajnica i sigurno si upućena, pa možeš nam reći nešto o tome. Pa očekujemo velik broj mladih, nadamo se najviše do sad što je bilo na svim susretima. Pripreme teku dobro, u tijeku su prijave za volontere. Pa evo, pozivam i sve mlade iz Bosne i Hercegovine koji su na studiju u Zagrebu da se također prijave za volontere, da sudjeluju, da pomognu u organizaciji susreta. U sklopu prijava volontera imat ćemo i pripremne susrete po arhidžakonatima naše nadbiskupije. Također u tijeku su prijave i za domaćine, odnosno naše obitelji, naši vjernici trenutno se javljaju kao domaćini mladima, kao oni koji će primiti mlade koji dolaze na susret u svoje domove. I eto, za sad ide jako dobro. Svi vi mladi koji možda niste rodom iz Zagrebačke nadbiskupije, evo pogotovo vi koji ste na studiju, a zainteresirani ste da budete volonter na susretu Hrvatske katoličke mladeži, evo možeš li nam reći koja je dobna granica za volontere i kako se oni mogu i do kada prijaviti? Dakle,
Za volontere se mogu prijaviti svi koji žive na području Zagrebačke biskupije, ne moraju nužno biti rodom odavdje. Znamo da ima puno i studenata, ali već i radničke mladeži koji su u Zagrebu. Mogu se prijaviti svi mladi od 18 do 30 godina. Prijavnica se nalazi na stranici pastorala mladih Zagrebačke biskupije. Dakle, to pronađu, ispune i onda ćemo im se javiti sa daljnjim uputama. Hvala lijepa. Evo, don Ivane, osim priprema u vašoj nadbiskupiji, potrebna je naravno i priprema svih mladih koji dolaze u Zagreb. Znači, vi ste, don Ivane, misli sa svojom ekipom iz pastorala mladih također i na mlade koji dolaze na susret kako bi se što kvalitetnije pripremili na sudjelovanje i nastale su kateheze. Možete li nam reći nešto o katehezama, koliko ih ima i gdje se mogu pronaći? Kateheze za susret mladih sve se mogu pronaći na stranici pastorala mladih Zagrebačke nadbiskupije, a uskoro, ako Bog da, i na novoj stranici susreta Hrvatske katoličke mladeži. Imamo 10 kateheza koje služe za pripremu za sam susret. Ovo je zapravo jedna pomoć svima koji žele doći, ali isto tako onima koji možda neće ni doći, ali rade redovito sa mladima u svojim župnim zajednicama i poticaje da, evo, malo razmišljaju uz Božju riječ, da naprave nešto lijepo, ali prije svega da se malo povežu i da se upoznaju. I vidim, evo, i ovdje i u Zagrebu, u našoj nadbiskupiji, neki su započeli vrlo ozbiljno s ovim i prikupljaju sad neke nove mlade, to jest neki novi se odazivaju u te zajednice, što me posebno veseli, jer i jest cilj, evo, neke koji jesu tu, ali zapravo možda nisu previše prisutni, da se uključe, da oni započnu raditi nešto na razini svoje župe, a samim time to će biti na korist čitave nadbiskupije i sigurno bit će veliki blagoslov za čitav ovaj naš susret, jer nije bit samo doći ovdje, nije biti samo pripremiti one stvari tehničke koje ćemo mi ovdje odraditi, nego i duhovno se pripremiti za ovaj susret. Pa evo, možemo reći da je zapravo ta duhovna priprema i najvažnija, a osim naravno te duhovne pripreme, važna je jako prijava za susret. Evo, mnogo puta mi računamo nekako u zadnji čas se prijaviti, hoćemo li ili nećemo. Ovo je zaista veliki susret, veliki pothvat, potrebna je velika priprema, pa možete li nam, Ivana, reći nešto o prijavi skupina, do kada se prijaviti te koja dobna skupina može sudjelovati? Dakle, prijave su otvorene 15. siječnja i traju do 15. ožujka ove godine i nakon toga naknadne prijave neće biti moguće, tako, znači 15. ožujak je zadnji dan kad se mladi mogu prijaviti. Dob za sudjelovanje je, znači, od krizmaničke dobi, odnosno od 8. razreda, to je 13-14 godina, do 30 godina. Prijavljuje se tako da se sa stranice pastorala mladih preuzme jedna tablica, prijavnica, i ona se ispunjava, dakle, u župi, odnosno svi mladi se prijavljuju u svojim župama. Voditelji skupina te onda tablice šalju svojim biskupijskim povjerenicima koji će ih unijeti, dakle, u sustav za prijave. Podaci potrebni su klasični, ime, prezime, datum rođenja, ove mail, mobitel, znači veličina, podaci za kontakt, i veličina majice nam je bitna, dakle, da znamo pripremiti majice za sve mlade. Dakle, mladi, svi koji dolazite na susret Hrvatske katoličke mladeži, svakako ćete dobiti i majicu, i to će biti prekrasan prizor vidjeti onako nekoliko tisuća mladih u istim majicama. A evo, došli smo i do konkretnog programa. Don Ivane, možete li nam nešto više reći što nas očekuje 9. i 10. svibnja, kada mladi trebaju doći, što ih konkretno očekuje i po župama i po gradu, po biskupiji, da li se zna već okvirno za program? Program koji smo zamislili traje dva dana, ne samo jedan dan ili dan i pol. To jest, evo, mlade pozivamo već u petak 8. svibnja da dođu u našu nadbiskupiju, u naše župe, da se smjeste tamo. To je prilika da se malo upoznaju s obiteljima i zajednicama u kojima će boraviti ta dva dana. U subotu prije podne će biti programi u 20 centara u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Uglavnom su u gradu Zagrebu, nešto ih je izvan grada, to jest u okolnim gradovima. Nakon tog jutarnjeg programa, mladi će se uputiti prema gradu, prema središtu naše nadbiskupije, prema gradu Zagrebu, i imat će priliku na dva mjesta, evo, koje će biti na neki način duhovne oaze toga dana: katedrala, u kojoj je grob blaženog Alojzija Stepinca, te bazilika Srca Isusovog u Palmotićevoj, gdje je grob
blaženog Ivana Merca, mladi će imati priliku u tišini ostati neko vrijeme u molitvi, ali isto tako priliku će imati i za svetu ispovijed. U poslijepodnevnim satima mladi će se nakon ovog programa uputiti u župe smještaja, gdje će biti večernji program zajedno sa župnim zajednicama, sada u onoj manjoj grupi, odnosno onako kako su smješteni po određenim župama. U nedjelju program će biti ujutro, to je Sveta misa, prije koje će biti, kako je to i običaj, jedan prigodni program koji će nas pripremiti za samo misno slavlje, a nakon Svete mise najvjerojatnije ćemo onda imati jedan zajednički ručak, a to ćemo vidjeti kako će biti gdje, to će vjerojatno biti još uvijek iznenađenje jedno. Evo, radujemo se iznenađenjima i želimo vam od srca puno strpljivosti, kreativnosti, radosti i snalažljivosti u vašim pripremama. Pozivamo sve vas mlade da se zainteresirate prvenstveno u svojim sredinama, u svojim župama za ovaj susret, da se javite svojim župnicima, kapelanima, vjeroučiteljima, sestrama, voditeljima skupina, da krenete u pripreme, da se ozbiljno počnete pripremati, prijavljivati. Kao što ste čuli, prijave su do 15.3. Jako je važno, evo, poštivati taj rok. I jako je važno, kao što smo već naglasili, duhovna priprema prije svega. Znači, ovo nije izlet, nego evo jedno hodočašće, jedan duhovni susret sve katoličke mladeži, bilo iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i šire. U tu svrhu duhovne pripreme na ovaj susret nastala je jedna molitva koja se već moli u svrhu ove pripreme. I prije nego što mi u našoj emisiji za mlade Radija Mir Međugorje izmolimo ovu molitvu od Ivane i Ivana, evo, što bi vi za kraj poručili svim mladima, osobito ovim mladima iz Bosne i Hercegovine koji s radošću se pripremaju na ovaj susret? Nemojte previše razmišljati, nego se odvažite i dođite u Zagreb. Hvala, čuli ste Ivana. Pa evo, veselimo se svima koji dolazite i nadamo se da će vam ovaj susret u Zagrebu biti jedno novo prekrasno iskustvo. Hvala vam lijepo što ste gostovali, što ste odvojili svoje vrijeme. Nosimo vas u svojim molitvama, a vama sretno i blagoslovljeno dalje. A vas sada, Don Ivane, molimo ako bi mogli izmoliti molitvu za susret Hrvatske katoličke mladeži. Nebeski Oče, izvore svakoga dobra, Ti si nas stvorio na svoju sliku i raduješ nas svojom prisutnošću. Zahvalni za dar Tvoje žive riječi, za svjetlo novoga života u Kristu i za zagovornu pomoć blažene Djevice Marije, molimo Te za naše mlade. Prati ih i jačaj snagom svoga duha u prepoznavanju i vršenju Tvoje volje. Naš hod prema susretu Hrvatske katoličke mladeži ispuni obnovljenim darom vjere i dijelima ljubavi. Pomozi nam rasti u svetosti crkve po primjeru blaženih Alojzija Stepinca i Ivana Merca, te činiti što god nam kaže Spasitelj naš, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Dragi slušatelji Radija Mir Međugorje, današnja emisija za mlade o glavnom i središnjem događaju za mlade katolike Hrvate, a to je susret Hrvatske katoličke mladeži koji će se odviti u Zagrebu. Osim evo svećenika, tajnika i drugih ljudi koji su u organizaciji, postoje mladi volonteri koji se spremaju za susret katoličke mladeži. Osim ovih domaćih volontera iz Zagrebačke nadbiskupije, tu su ujedno i studenti porijeklom iz BiH koji studiraju u Zagrebu. Jedna od njih je naša Marija, koju ovom prilikom pozdravljamo. Prvo da ju pitamo, Marija, da li si ti kad sudjelovala na susretu Hrvatske katoličke mladeži? Hvala Isuse Marija svima i pozdrav. Da, sudjelovala sam na susretu prošle godine u Vukovaru. Dobro, reci ti meni, evo, nije baš bilo prošle godine, ali kao da je bilo prošle godine, toliko je brzo prošlo i toliko su sjećanja još uvijek živa. Reci Marija, što ti se najviše svidjelo? Pa najviše mi se svidjelo to zajedništvo, puno mladih, pjesma, molitva i slavljenje Isusa. Reci Marija, ti ove godine sudjeluješ kao volonter, evo konkretno što će biti tvoja dužnost u pripremi ovog susreta? Da, prijavila sam se kao volonter i na župi i na općenito na cijelom susretu. Prijavila sam se s mladima, mladi Karmela BSI na Vrhovcu. Pripremat ćemo se molitvom,
što je najbitnije, i naravno zajedničkim sastancima, planiranjem i organiziranjem. Evo Marija, za kraj, što bi ti poručila svim mladima iz Bosne i Hercegovine? Dođite nam, radosno vas iščekujemo i bit će nam super. Evo s nama je Lucijan iz Hercegovine. Lucijane, kako se ti pripremaš za susret Hrvatske katoličke mladeži? Iščekujem i nadam se da će biti odlično. Hoćeš biti volonter? Naravno. Šta bi rekao mladima iz Hercegovine na poseban način? Pa rekao bi da se skupe i da dođu u Zagreb, da su tu svi Hercegovci, da će biti odlično. Super, a tu je s nama i Ana. Ana, reci ti meni, jesi ti sudjelovala već na kojem SHKM-u? Da, sudjelovala sam na susretu u Dubrovniku, to mi je bio prvi i jedini, i žao mi je što nisam išla u Vukovar, i evo sad ću opet u Zagreb. Šta očekuješ u Zagrebu? Pa ništa, dobru zabavu i duhovnost i sve ostalo. Reci mi, hoćeš biti volonter? Da. Što bi nakraju poručila našim mladima iz BiH i šire? Pa da dođu u što većem broju i tako bit će nam dobro. Pozivam sve mlade ljude, pune energije i pozitivnog duha na susret katoličke mladeži, da napunimo svoje baterije za nastavak školovanja i daljnjeg života. Došli smo i do kraja naše današnje emisije Mladi u Kristu. Ostanite i dalje uz radio postaju Mir Međugorje. A svima vama, dragi mladi, neka je blagoslovljen tjedan koji je pred nama. Budite u Kristu gdje god da jeste.